čekali smo da završi predsjedništvo. Čemu je bilo zapravo riječi na samom predsjedništvu? Pa hvala vam na tome što ste nas sačekali. Međutim, zaista smo imali jednu dugu sjednicu predsjedništva. Ona je bila redovita. Razgovarali smo o aktualnoj političkoj situaciji. Važna je vijest isto tako da smo potvrdili doktora Miru Kovača kao šefa izbornog stožera, naše predsjedničke kandidatkinje. Razgovarali smo isto tako i o teškoj gospodarskoj situaciji u kojoj se nalazi Hrvatska i izrazili nezadovoljstvo načinom rada vlade predsjednika Milanovića. Do NATO samita, tamo je predsjednik Josipović, ali i vaša predsjednička kandidatkinja. Ako se ne varam, ovo je zapravo posljednje obavljanje dužnosti kao pomoćnice glavnog tajnika. Da li nakon toga kreće još intenzivnija predsjednička kampanja? Pa kao što smo najavili, gospođa Kitarović treba završiti svoje obaveze koje ima unutar NATO saveza. Naravno da će onda i kampanja biti intenzivnija. Mi smo vrlo optimistični, kao što sam rekao, danas smo imenovali i šefa njenog izbornog stožera, doktora Miru Kovača, međunarodnog tajnika HDZ-a. Uvjereni smo u izvanredan rezultat i pobjedu naše kandidatkinje, vjerojatno već u prvom krugu.